premijer, onda ću o tome razgovarati sa budućim predsjednikom ili predsjednicom Republike, jer to će se isto morati izabrati. Kad ja odem sa ovoga mjesta, dakle u roku od 60 dana moraju biti izbori za predsjednika Republike, predsjednicu. Osoba koja to postane, koja dobije povjerenje hrvatskih ljudi, koja položi prisegu, postaje vrhovni zapovjednik. Toj osobi ja ću pristupati sa, kao instituciji, ne sa toliko s poštovanjem koliko sa osjećajem odgovornosti da su to teme koje se moraju zajednički rješavati. Konkretno povratak vojske u Pulu ili u Terezinštat ili u Đakovo, dakle, je stvar koja se tiče obrane i o tome se treba razgovarati s predsjednikom. Recimo, Plenković sa mnom o tome nije razgovarao jer je ignorirao obavezu sazivanja vijeća za obranu i vijeća za nacionalnu sigurnost koje se nije sastalo 3 godine. To je kršenje Ustava, namjerno. Zanemarivanje vlastite dužnosti i obaveze koje ti Ustav nameće. Da surađuješ i kad glasaš u vijeću sigurnosti protiv primirja u Gazi, gdje ubijaju tisuće ljudi i prijedlog je da se samo kaže i to u skupštini, ne u vijeću sigurnosti. Dajte zaustavite to, Hrvatska je ponosno protiv. Što zato što su potpuno vrijednosno dezorientirani ljudi, pošten čovjek ne može biti protiv toga. Što zato što možda neko ne zna engleski, mislim više je razlog. Ali to je također trebalo dogovoriti s predsjednikom Republike. Nije. Dakle, ti ljudi su prekršili Ustav 100 puta. Ali kažem, od 17.4. Rijeka pravde, već su tu, dižu se i Mirna i druge istarske rijeke i Raše, bit će dobro. Ćao.